jako je važno da hrvatska javnost prepozna ko su sve akteri na hrvatskoj političkoj sceni. Ja to govorim stalno, to sam rekao jutros na jednoj konferenciji koju su organizirali mladi studenti prava. Bitno je vidjeti koje su političke stranke i ljudi, one, kada dobiju povjerenje, da rade odgovorno i da se hrvatski narod, svi naši građani, njih mogu poznati. Ovo što se zbiva u SDP-u je loše za SDP. Imali smo situaciju da je sad novo izbačeni Bernardić prije par godina suspendirao današnjeg izbacivača Grbina. Sve to skupa je loše, oni su pali na niske grane, pokazuju duh netolerancije, neuključivanja, čak neki komentatori, vaši kolege, uspoređuju to s HDZ-om, ja ću sad malo tu iskoristiti prigodu da odgovorim. Ovo što radi SDP nema nikakve veze sa HDZ-om koji ja vodim. HDZ koji ja vodim imao je unutar stranačku oporbu prema meni od prvog dana. Niko nije imao. Osim Milinovića koji kao Šolović došao sa 4 autobusa pred zgradu HDZ-a prije nekoliko godina. Dakle, išli su rušiti tadašnju vodstvo HDZ-a 2020. u demokratskim izborima. Ljudi koji su bili ministri vanjskih poslova, potpredsjednici sabora, gradonačelnici, izgubili su, svi su ostali u HDZ-a, ovi koji su utekli sad u domovinski pokret, nešto se prosvjetili da nisu baš na HDZ-a. To sve smiješne priče. Dakle, ogromna razlika, tektonska razlika između demokratskih grupa u HDZ-u i ovo što sad radi u SDP-u. Ovi koji odlaze pišu neke poslove, učitajte malo to. To su ozbiljne poruke i govore o tome koliko je niska demokratska kultura u dojuče drugoj stranici na političkoj sceni Hrvatske. To nije dobro. Meni ih je žao. Birači to ne mogu nagraditi nikad. Nema tog statističkog modela i sociološkog modela po kojem će, neko reći bravo. Pa ćemo vidjeti što će biti.